Kako bi se unaprijedio rad udruga u poljoprivredi u prostorijama Krapinsko-zagorske županije, danas su potpisani ugovori vrijedni više od 142.000 kuna. 12 poljoprivrednih udruga potpisalo je ugovor o potpori s Krapinsko-zagorskom županijom temeljem natječaja koji je bio raspisan. Ja mislim da će iduće godine biti lakše, zapravo sad udruge i svi oni koji se bave znaju da se moraju javiti na natječaj, znaju da su to ciljane mjere i zato evo čestitam svima koji su ipak smogli hrabrosti i koji su se javili kako bi zapravo kroz ovakav način realizirali ova financijska sredstva. Županica je dodala i kako je ove godine putem natječaja u poljoprivredi i ruralnom razvoju isplaćeno više od 700.000 kuna. Ovih 15-ak, 20-ak udruga koji se svake godine prijavljuju i vidimo da oni funkcioniraju i samo na takav način mi možemo još doprinijeti razvoju poljoprivrede Krapinsko-zagorske županije. Ukupno je na ovom natječaju dodijeljeno nešto više od 142.000 kuna pčelarima, vinogradarima, povrtlarima, voćarima, uzgajivačima konja i stočarima. Mi smo dali zahtjev za balirku, manju balirku, tako da možemo kupiti balirku i da možemo balirati si bale manje za one pogotovo manja gospodarstva koje imaju par konja, gdje možemo lakše i jednostavnije tovariti te bale u prikolice. Nama nije to prvi puta da dobijemo sličnu potporu i od strane županije i od Ministarstva poljoprivrede, ali evo u današnja teška vremena kad stvarno nigdje nema novaca, ovo je jedna posebna gesta i još jedanput hvala. Dodajmo kako će stočarska udruga Strojni prsten Zlatar dobivena sredstva iskoristiti za nabavu sijačice za travnjake, dok će i ostale udruge sredstva iskoristiti za nabavu vrijedne opreme i realizaciju svojih programa.